Borna, vi ste boomer. Šta? Ne. Boomeri su rođeni, zadnji boomer je rođen 20 godina prije mene. Ok, boomer. Evo nešto za vašu generaciju. Sretan rođendan. Pa nije mi rođendan još. A nije ti ni sretan. Dobro večer i dobrodošli u novi prime time i dobrodošli u prosinac. Vikend godine, veliki prasak na kraju. Ja najmo tradicionalno puno snijega hoću, poklona da padaju, popusta, purice, lampice, jelke. Hoću sobove i losove, hoću muharske šamane i laponske revolucionare i vilenjake i plać razmažene djece razočarane poklonima skupljim od minimalne plaće. Božićne pjesme, onu našu sjevernokorejsku božićnu nam pusti, ipak je to tradicija. Tako nam je Šoma jednom davno dodavao efekte. Jane, sjetiš se Šome u ovoj prosinačkoj noći? Šoma koji je morao pobjeći od kapitalista koji su ga izrabljivali skroz u Kinu. Sada vodi tvornicu koja proizvodi božićne ukrase za cijeli svijet. Krist je ponosan. I treba će nam puno kineskog kića. Ovaj mjesec kića. Samo Hong Kong radi probleme kao da su oni jedini bitni. Što je sa našim plastičnim borovima? Neće sami izrasti u šumi. No, pripremimo se za prosinac, mjesec tako bitan da su ga Slovenci stavili na prvo mjesto. Da ga je Jahve odabrao za sinov rođendan, čak i godina umire s njime. Da je prosinac scena, bio bi i zadnja scena iz Sopranosa. Epikurej kao škola, evo. Poison Glacial kao komp, ili pjesnik da je Kamov, Pipo Inzaghi da je nogometaš, Mim sa mačkom i ženom. I naravno da su onda i odluke koje donesemo u njemu bitne. Svo to darivanje i prežderavanje može vas zavarati da se smijete opustiti. No, prosvjedi, štrajkovi, skandali i izbori prijete vašem plandovanju. Zato na mnoge građani, vi blagdansko roblje, vi urbana, drugi mladeži, rekao bi Djed Mraz, desu vult. Huk, više desetaka tisuća ljudi orio se s glavnog zagrebačkog trga. 31. dana štrajka stigli su iz svih dijelova Hrvatske jer štrajk za njih više nije samo pitanje povećanja koeficijenata za 6%. Ovo nije škola i drugi puta ću Tako je, cijeli prosvjed postao je nešto više. Džibonijev koncert. I svi prosvjedi na kraju završe kao Džibonijevi koncerti. Umirovljenici kad prosvjeduju onda su zlatne godine na repertuaru. Zelenima je ljudi zviri i beštimje. A moliteljima protiv abortusa nadržaje nek se djece zove kao ja. No da, veliki Džibonijev koncert na glavnom trgu glavnog grada glavne države Hrvata, kako bi predsjednica rekla u BiH. Ogroman. Kažu 50.000 ljudi. I ne to samo da su u prolazu čekali tramvaj, nego su aktivni, plešu, pjevaju, nabrijani, kao da Džibo izvodi čičolinu, duge kose u kožnoj jakni bez majice. Da se osjećamo kao drugorazredni građani, kao građani koji rade drugorazredan posao. I nisam ja drugorazredan samo zbog plaće koja ne odgovara mojoj stručnoj spremi. Nisam ja drugorazredan samo zbog plaće koja ne odgovara mom radnom entuzijazmu. Ja sam drugorazredan zbog toga što sam učitelj, što me svaka budala može pljuvati, zvati me uhljebom. Zaglušujuća buka. Deseci tisuća prosvjednih radnika spremnih da odmaršira na Markov trg. Hoćemo krv. Krvi hoćemo, evo. Vadi giljotine od Šukundere sa tavana. Tamo pokraj stare, trikolor košulje. Evo, nisam se ovako nabrio od kad je Plenković otvorio prodavaonicu kolača. Znaš što fali na tržištu? Treba vanili kiflica ljudima. Hoće netko? Premijer! Govorio kako je okupio ligu prvaka na jednom političkom skupu. Gospodine premijeru i gospodo političari, ovo je liga prvaka! Ovo je liga prvaka! Mi učitelji smo liga prvaka! I onda su im odrubili glave uz ritam Jelačićevog marša. No nisu. Iako su se nabrijali prosvjednici, dugo nije bilo ovako ljutog prosvjeda, koji je privukao stvarno posve različite vrste ljudi. Od radničke fronte, koja se solidarizira sa radnicima, do ovog čovjeka kojeg ste upravo vidjeli, Marina Miletića, vjeroučitelja iz Rijeke, pobornika Hoda za život. Što me iskreno iznenadilo? Situacija je takva da i vjeroučitelji štrajkaju.
To je zanimljivo. Pošto im je crkva poslodavac, to znači da je ovo i štrajk protiv crkve. Jer zato ima podršku od Radničke fronte. Možda smo mi sve ovo posle krivo gledali. U ovoj zemlji štrajk protiv crkve je skoro, pa ne zamisli, pogotovo ovako masovan. Sad, možda su sindikati sve ovo organizirali da se ide protiv crkve. I to sam odmah trebao shvatiti, im sam rekao, sindikati, pa crkva jedina nema sindikat. Sve mi je sve jasnije. Idemo to proći na ploči. Opa, djeco, dobrodošli na produženu nastavu. Kod nas nema štrajka. Ali sad u zadnje vrijeme ima na ovom crkvenom odgoju. Ne znam da li ste stali na zadnjoj lekciji, da li ste učili da pakao postoji, ili ste učili da ateisti idu u pakao, ili ste možda učili da Bog voli homoseksualce, ali ne voli grijeh u njima. Jer eto, to se ljudima zna dogoditi. Stave grijeh u nekog i onda su, šta sam napravio? No, ajmo se vratiti na temu. Obrazovanje i crkva. Kako to da do sad nismo baš puno vidjeli vjeroučitelje na nikakvim prosvjedima? Kako to da nismo do sad vidjeli nikakve biskupe, nadbiskupe da daju podršku ovome skupu, da daju podršku ljudima koji se bore za bolje financijske uvjete? Pa sjetimo se samo koliki broj vikara je dobio beneficirani radni staž, a oni su se jako bavili isto edukacijom, educirali su ljude da se od abortiranih ostataka stanica rade najfiniji parfemi. Evo, pa ako to nije edukacija za beneficirani radni staž, ja ne znam, gospodine Jezerinac. No, idemo mi proći ovu temu. Zašto nema crkve inače uključene u ovakve stvari? Zašto crkvu nikad nećete čuti da prva aktivno stoji uz nastavnika i profesore? Pa prvo, dakle, drvo znanja. Sjetimo se da u Bibliji znanje prvi put se spominje kao nešto stravično, grozno, nešto zbog čega je Bog odlučio kazniti čovečanstvo do kraja svog postojanja. Evo znanje. Dakle, nastavnici su manje više ko neka zmija. Nastavnici su zmija, a naš kurikulum je za sada, dakle, ko jabuka. I sad zašto bi to dali, dakle, svećenici ikakvu podršku, jel da? Druga stvar, konkurencija. Pa povijesno je crkva uvijek bila ta koja je glavna, koja je odlučivala tko će biti obrazovan i ona je obrazovala. Ljude se, kažnjavalo se ljude, evo recimo crkva je natjerala Petra Krešimira IV, Petar Krešimir IV, da zabrani mise na slavenskom. Pa neće valjda narod znat šta se priča. Pa kakvo je to znanje i glupost? Dakle, crkva je sama odlučivala tko će i koliko i kada znati išta. I tako da sad se jednom pojavila ta neka javna škola, prosvjeta i ne znam što, i sad odjednom se mora dijeliti teren. I to nije u redu. Dakle, možeš ti dopustiti tu legalnu konkurenciju, ali ne moraš i pomagati, zar ne? Idemo na treće. Dakle, crkva trenutačno u hrvatskom obrazovanju do sad nije prosvjedovala, barem vjeroučitelji nisu prosvjedovali. Zašto? Jan, držite to, Jan, vježbaš mišiće. Zato jer crkva, dakle, je ta koja odubire vjeroučitelje. Crkva je ta koja, dakle, radi njihovu selekciju i ona radi i njihovu provjeru, ona provjerava njihovu kvalitetu. Dakle, po čemu ovisi naravno ne samo mogućnost njihovog zaposlavanja, nego i njihovi koeficijenti, mogući i povećanje plaća u budućnosti. I sad, kakva je za sad bila situacija kod vjeroučitelja? Pa vidite, kada bi jednom prosječnom profesoru bi trebalo, dakle, 6 godina da postane profesor savjetnik, recimo, a jednom vjeroučitelju samo 2 godine. To je povećanje plaće. Od 91. je tako bilo. Od Vatikanskih sporazuma. Ako bi, dakle, profesor želio biti, dakle, ne mentor, ispričavam za mentora, savjetnik, onda bi za savjetnika bi mu trebalo oko 11 godina prosjeka jednom učitelju profesoru, a vjeroučitelju samo 3 godine i raste gore plaće. Tako da kad pričamo o onim prosječnim plaćama i među bogatijim plaćama su plaće vjeroučitelja i zato njih ćete rijetko vidjeti da su na prosvjedu. Ali eto, kud će koji mili moj kad ove godine novi program ukine takvu jednu prednost. I sada eto vjeroučitelja na prosvjedu. Sada stvari nisu u redu. Ali još jedna najbitnija stvar zašto crkva ne želi sudjelovati u prosvjedu, zato jer crkva pušta da se argumentira kako se nema novaca, eto. No, dakle, Hrvatska troši na svojih 2577 manje više vjeroučitelja za srednje škole oko 200 milijuna kuna godišnje. Još, dakle, nekih 600-tinjak vjeroučitelja u srednjim školama, to je još nekih 50 milijuna gore. Ako na to dodamo troškove koje imaju škole zbog vjeronauka, dolazimo do cifre od nekih 300 milijuna kuna godišnje.
Znate koliko je povećanje koje traže sindikati? 300 milijuna kuna godišnje. Tako da, eto, Bogu Božje, caru carevo. Pitanje je samo tko je car u ovoj priči. Kad sam prošli put govorio o učiteljima, rekao sam da je moj dida izrazivao tekstove iz plave laste. I da, to je bila plava lasta, plava kao Croatia, a ne modra kao Dinamo iz Pančeva i Tirane. Ne znam kako ste vi to modru lastu čitali, no u mojoj kući se samo Glagoljica čitala. No, sada više stvari nisu do obrazovanja niti učitelja, nego do premijera, koji mora reagirati na veliki pritisak javnosti. Hoće li pristati na veći koeficijent ili se nada kako će sindikati popustiti? Vaša vlada je uspjela dovesti toliko ljudi na tržište. Naša vlada je uspjela povećati plaće za razliku od recimo SDP-ove vlade koja je smanjivala plaće, to trebaju znati ljudi koji dolaze tamo, smanjivala plaće, ukidala božićnicu, ukidala regres. Ćemo još jedan put ponoviti. Nemoj ponavljati, molim te. Svi se sjećamo kako su te hladne 43. došli partizani i ukrali nam zadnje maslinovo ulje kako bi igrali Twister i onda smo mi morali igrati Twister sa slinom, sa običnom slinom, kao da smo puževi. No, dobro, kakve to sad veze ima što su bivše vlade smanjivale plaće u vrijeme velike recesije, nitko je onako ne planira glasati za Bernardića. Mogao se i sa Račanom prijetiti, oboje su politički jednako izgledni pobjednici na sljedećim izborima. Uostalom, to je stara Staljinova metoda, uspoređivanje kao glavna argumentacija. Ili je nešto pametnije? Ima vlada koja je zadužila za 70 milijardi, to je vlada Zorana Milanovića SDP-a. Ovo je vlada koja smanjuje dug ranijih vlada. Smanjuje dug. Osigurava Hrvatskoj zdravi rast. Osigurava uravnoteženi proračun. Uravnoteženi proračun. Ovo je vlada koja smanjuje dug ranijih vlada. Smanjuje dug. Aha, ovo je odgovorna vlada. Pa da, ovo je odgovorna vlada i nema se novaca. I ako pazite, vlada već neko vrijeme tvrdi da nudi više novaca. I ovo je ponuda u sklopu povećanja plaća svima u državnom sektoru. Proračun je povećan skoro svim ministarstvima. Propadaju kupovine aviona. Imamo 3000 više branitelja, ali ovo je odgovorna vlada. Ova vlada je napravila što nijedna vlada nije napravila. Ova vlada je napravila identično kao i prethodne vlade po pitanju fiskalne odgovornosti, a to je nedovoljno. Nema se novaca. A zašto ga se nema? Ili možda zato jer u ovoj zemlji siva ekonomija buja i dok naši podaci govore da se radi oko 7% BDP-a, istraživači Međunarodnog monetarnog fonda tvrde da se prije radi od 18 do 28% BDP-a, što bi u najgorem slučaju značilo da su naši građani svake godine zamračili više od 100 milijardi kuna, što su gotovo 3/4 cijelog državnog proračuna. A što je napravila ova vlada? De facto ukinula porezni USKOK. Toliko odgovornosti ove vlade. Novaca se nema, zato dok se javno glas kupuje povećanjem novaca uhljebima, stvarni plijen se daje usisima. No nema za učitelje. Znači sad moramo ponovo objašnjavati. Dakle, ja sam jučer za obiteljskim ručkom pokušao nekim članovima obitelji koji se ne bave politikom objasniti kako to ide. Dakle, još jedan put ću nacrtati. Jesmo rekli da ćemo smanjiti stopu PDV-a s 25 na 24? Jesmo. Jesam napravio korak nazad? Evo, korak nazad. Ja kažem, neću smanjiti stopu sa 25 na 24, ostavit ću stopu na 25, omogućit ću da dobijem 1,8 milijardi kuna kako bih napravio što? Nastavio konzistentnu politiku povećavanja plaća. Tako ste objasnili ljudima za ručkom. Prvo, ovo nije crtanje. Drugo, upravo ste rekli kako ste prekršili predizborno obećanje i onda ste s time objasnili zašto ne dajete bolji koeficijent. Kako izgleda taj vaš obiteljski ručak? Kuš ti kaj je tvoj stari danas napravio, a? Jebo sam mater ovim sindikatima, kak su glupi, ne idu mi u glavu. Jer ti kužiš koeficijent da se ne mre dira. Jer kužiš ti, jel? Da ja sam rekao kaj si ti glup, kaj da ti nacrtam. I onda sam im nacrtao, znaš kaj sam im nacrtao? Kurac sam im nacrtao, to sam im nacrtao, kurac sam im nacrtao, jebote koji debili.
Kuš ti to, on kaže Liga prvaka. Gledam ja, jesi ti Messi? Jesi ti Messi, ja? Jer Messi? Pa nije Messi ono. Pa nije Messi ono, nisi Messi, frende, ono. Nije ti to Liga prvaka, znam zato jer sam se kladio i dobio pare na Ligi prvaka. Kaj si glup, kaj ti to moram objašnjavati, da to nije nogomete. Još okej, ajde su profesori tjelesnog, ali nisu mi jasni, kaj su glupi ono, kaj su im ti dodaci, derivati na plaće bitni, ono, ja ti dam keš i ti si onda kuš, jebem ti. Kužiš? Kuš, nema se para. Nemam ti para da ti dam, frende, dao sam malo Mikici, sam morao dat pare, kaj sam mu dugovo, budimo realno iskreni, onda se Luka javio, kaj me uvijek žica, kaj da ti radim, onda me ova glupa ženska iz ove agencije, da ti ne pričam o tome, kaže, pa ne mremo, moramo dat pare Europskoj uniji. Kakve pare, kaj briješ, nemamo mi para, ono. I onda mi dođe ovaj Krstičević, on bi kao htio neke nove frende, pa kupio sam ti nove. Di ti ideš, aj sjedi dok ti pričamo o budžetu, pa kaj, pa si ti normalan, ne? Pa si ti normalan, pa ti znaš koliki broj ljudi ima privilegiju ovak doma iz prve ruke slušati o budžetu. Pa kaj ti briješ, a? Kaj će igrat vani neke igrice tamo? Čekaj, jebote, čekaj desert i da prođemo parafiskalno, u redu? Gdje sam stao, jebe ti. I sve je izgledalo kao da je mirno i u redu, da baš briga premijera, on je svoje nacrtao, te kako će nedjeljni ručak biti dobro probavljen. Ali onda su počeli zvati ljude. Nelogično, pa čak ako hoćete i to je nepravedno, imati štrajk frontalni ovakvih razmjera, gdje su roditelji jako frustrirani i mogu reći po broju poruka koje stižu nama već sada ekstremno ljuti. Dakle, tu više ne možemo govoriti o solidariziranju i simpatiji. Imamo ljude koji sada imaju problem kuda sa djecom toliko dugo. Počeli su roditelji zvat kako s djecom. I sad Plenković ne može u miru slušati Genesis i uspoređivati vizit kartice, nego mora slušati ljude, bijesne roditelje, koji ne znaju gdje sa svojom djecom. Ajmo im pomoći gdje mogu sa svojom djecom. U Krampusovu vreću neku poznaju svijet trgovine ljudima, dodatno obrazovanje iz anatomije, neka jedno dijete spasi 5 staraca u potrazi za novim organima. U kinesku tvornicu, dok vaše dijete ne zna zavezati tenisicu, djeca u Kini proizvode te iste tenisice. Nikad nije kasno shvatiti da je konkurencija na planetu velika, a naša privilegija još veća. U HDZ, tamo će djeca slušati predavanja o tome kako postoji Dinamo u Pančevu, učit će bojati razne vragove, učiti pisati prepisivajući potpise za kandidaturu, te se mogu odmah učlaniti u HDZ Kids Club, gdje dobivaju tuđe poklone na dar. Premijer je ipak morao smisliti neku ponudu kako bi dobio koji sat mira. No kako stvari stoje, samo je omogućio prosvjednicima da pokrenu novi TikTok trend. Profesori i njihovi učenici nastavljaju snimati i video poruke, pa čak i milenijske fotografije. Jasno je da ne misle odustati. Kako je bi kad New York Times i Washington Post pišu o njima? Nešto što je počelo kao sindikalni prosvjed, polagano je nabrijalo prosvjednike. I sad se ne čini kako će se odustati. No, možda nam treba nešto moćnije kako bi se ovo riješilo? Neko božićno čudo? Moramo se izvući iz iracionalnog u racionalno. Iz iracionalnog u racionalnog. Sadržaj ispred forme. Iz iracionalnog u racionalno. U ovoj državi, koju je HDZ oblikovao, ovdje da je racionalno. Jeste to tražili od rukovoditelj, predstojnik, pročelnik područnog ureda ili službe, rukovoditelj, načelnik službe odjela za unutarnju reviziju, rukovoditelj, načelnik odjela u središnjem uredu ili službi, rukovoditelj, načelnik odjela u područnoj službi, rukovoditelj, šef odsjeka u središnjoj službi, rukovoditelj, šef odsjeka u područnoj službi, rukovoditelj, šef pododsjeka u središnjoj službi, rukovoditelj, šef pododsjeka u područnoj službi, voditelj odjeljka, voditelj referade. Mislim, svi oni imaju veće koeficijente. Ovdje nije ništa racionalno. Pa ni oni koji nas predstavljaju. Iz iracionalnog u racionalno. Iz iracionalnog u racionalnog. Sadržaj ispred forme. Što je u ovoj zemlji zaista racionalno? Je li racionalno to da se upuca imigranta i da imamo skandal u Hrvatskoj pobjedničkoj vojsci? Mislim, to je racionalno. Ali kad se oba dvije stvari dogode 2 tjedna za redom, je li onda racionalno?
Ovo nije afera. Najveća afera, jučer je i predsjednica ponovila, je afera sa migovima. Pritom pojasnio je misli na Milanovićevu aferu s migovima, a ne na svoj pokušaj nabave izraelskih aviona. Kampanju na stranu partnerima u NATO-u, moguća povezanost vojske i krim miljea neće dobro sjesti. Nije skandal, kaže doktor Nemeže. Najveći skandal je ponovno neka prošla vlada i sve ostalo pod kontrolom. Pa neće se naši partneri naljutiti. Nema skandala, nema problema, nema. Kako se ono kaže, nema... Joj, zaboravio sam riječ. Doslovno kao u poslu s kojim su se bavili, odletjelo je 5 čelnih ljudi ratnog zrakoplovstva, a 2 pilota i vojni policajac suspendirani su. Danas smo kompletno smijenili cijelu liniju zapovjedanja u Hrvatskoj vojsci, od zapovjednika voda vojne policije preko zapovjednika letačkog voda, zatim zapovjednik eskadrile i na kraju zapovjednik baze. Nije bilo švercovanje. Tako je, švercovanja. Nema švercovanja. Nema ga. Ne postoji švercovanje. Ne postoji. Ozbiljno, pogledajte u rječnik. Dobro je to da znat da se radi samo o iznimci, da su naši vojnici inače trevezni, časni i odgovorni čuvari naše sigurnosti. Nevezano za zadarski, novi vojni skandal dogodio se u Austriji. 3 hrvatskih vojnika su se u subotu navečer napila na vojnoj vježbi, pa su odmah povučeni i protiv njih su pokrenuti postupci. Eto ti vraga, da višiš vojnik ne može pijan ići u vojsku. Odkako su zabranili pljačku i silovanje, stvarno se čovjek mora pitati kakve to manijake privlači ovakva vojska. Dobro, bit će vam žao. Opet će se gusta magla spustiti, a onda neće biti nikog. Svi pijani u Irskoj, a vi za vodu onda ratujte. Dakle, opet skandal u vojsci, posve racionalno. Barem nitko nije stradao. Aplikacija ide dalje. Vježbao si cijeli dan, okružen polugolim muškarcima i sada se želiš napiti i opustiti mišiće. No kako doći doma pijan? Za tebe je HPV Pijek, u kojoj god kasarni bio okružen znojnim trbušnjacima. Rakija, biceps, piva, kvadriceps, uniforma, naredbe, napeti mišići, još alkohola. Sve to ponovno, to su odlike HPV-a. Zato skini app, okreni leđa svom suborcu, otpi gutljaj i prepusti se ratničkom duhu, a HPV Pijek će se pobrinuti da se sretan vratiš kući. Helikopter ili amfibija, nama je svejedno. Naši vozači nemaju osjećaja, to su dronovi ministrovih prijatelja. Odabrao Domazet Lošo. Pa što, ako se napije čovjek? Barem nitko nije stradao, vozači helikoptera su trijezni. Što se ne može reći za policijsko djelovanje ovaj tjedan, upucan je još jedan migrant. Želim naglasiti da prilikom postupanja, niti za vrijeme zatjecanja, a niti prilikom privođenja tih stranih državljana, policijski službenici nisu uporabili vatreno oružje kao niti druga sredstva prisile. Policija nije zaprimila apsolutno nikakvu dojavu, tu koju su mediji nažalost dobili, a to je dezinformacijama. Mi možemo samo nagađati. Kriminalističko istraživanje je u tijeku koji će utvrditi. Svi ste upoznati da je sezona lova u tijeku. To je šumski predio. Da li se paralelno odvijao lov i da je netko od lovaca u tom trenutku zapucao, su samo nagađanja. Krim istraživanje će utvrditi prave činjenice. Znate situaciju, imigrant se opire, mračno je šuma, on je druge vjere, drugog tena, mlad, radna snaga, muško. Malo se osjećaš kao da si u operi Nikola Šubić-Zrinski. I kad odjednom pucaju lovci, kas oko tebe, ti vadiš pištolj van, pucaš po lovcima, štitiš imigrante, dođe do pravog okrušaja, pucama na sve strane, sad okruždeni ste, jel da? Ali tvoj partner imitira zvukove, te otira lovce zvukovima divljih risova i ranih albuma Severine. Ali, nažalost, još jedan imigrant ranjen. Eto, i kako je krenulo, falit će nam streljiva. Barem ne možemo reći da policija ništa ne radi. Policija je jutarnjim satima počela akciju uhićenja pripadnika 2 kriminalne organizacije koje su prema neslužbenim informacijama pribavljali informacije i izrađivali dokumente za mafijaške skupine s područja Srbije i Crne Gore. U policiji službeno ne iznose detalje. Glasnogovornica MUP-a Marina Mandić HINA je potvrdila da je jutro započela realizacija kriminalističkog istraživanja i da među uhićenima ima zaposlenika MUP-a. Evo pa to je super. Kada da uhvatiš kriminalca ne trebaš izaći iz opće zgrade. Dakle, policija krivotvori putovnice, dokumente. Super da znamo, policija ima pune ruke posla, odnosno pune ruke sebe.
Mogli bi reći kako naša policija, dok ne upucava migrante, masturbira. No, to onda znači da kriminalci hodaju slobodno. Što nije ništa čudno za našu zemlju, ali izborno doba je, znači da će Kolinda imati puno za hodati. Pozivam da date potpis optimizmu za Hrvatsku koja zna što želi i da izaberete dakle, taj kontinuitet, a ne da se vraćamo u neka stara vremena recesije, pesimizma, Lex Perkovića i sličnih stvari, niti da isprobavamo eksperimente ljudi koji još nisu dovoljno naučili o državi. Evo, krenula je kampanja službeno i predsjednica već priča totalne besmislice. Prvo, rekla je kako je ona optimistična Hrvatska. Ona predstavlja ono što Hrvatska zna što želi. Čudno je da to dolazi od predsjednice čiji optimizam se očituje u jeftinom populizmu. Tako je Bosna i Hercegovina optimistični izvor radikalnog islama. Za dom spremni i optimistični hrvatski pozdrav. Protiv optimističnog Mamića bori se pesimistična Orjuna. I zato moramo zadržati taj njezini kontinuitet, jer zamislite da prestanemo biti optimisti. Drugo, Kolinda je rekla da ako ne glasamo za nju, da ćemo se vratiti u stara vremena recesije. Pazite, ako ne izaberemo Kolindu, dogodit će se opet svjetska recesija uzrokovana padom burze. Sjećate se kako je 2008. sve otišlo k vragu, zato jer su banke i investicijski fondovi se kockali sa dugovima i onda se prvo srušilo tržište hipoteka i nekretnina, pa potom kreditni sektor, pa na kraju same banke, sve do Europe i grčke krize koja nas je politički bacila unazad barem cijelo desetljeće. Sjećate se toga. Kolinda kaže da ako glasate za nju, to se onda neće dogoditi. To i Lex Perković, koji vam je uništio živote. Eto, možete izvući djecu iz skloništa. Neće biti Lex Perković ako izaberete Kolindu. Evo, predsjednica je avatar kozmičkog optimizma. I na kraju nemojte dati glas ljudima koji nisu dovoljno naučili o državi. Za razliku od predsjednice koja toliko zna o našoj državi i što se o njoj događa. I tko to događa. Da su predsjednica i zagrebački gradonačelnik u dobrim odnosima nije tajna, ali ovolika prisnost ipak otvara dodatna pitanja. Prestani pjevat. Pjevaju maloumni budale koji nemaju ništa pametno za reći. Nema ništa gluplje, ali baš ništa gluplje na svijetu od političara koji pjeva. Ozbiljno, evo, političar koji naređuje genocid je manje odvratan od ove ektoplazmične ljige. Pjevanjem poručuješ, ja sam isto jedan priglupi mediokritet koji kad popije koju, onda otpusti ganglije i krene urlat jer si umišljao da zna pjevat. I vidi, svi me gledaju, ja sam zvijezda, ja sam hit. I onda još loše pjevanje je kao mučenje, melodijsko neko topljenje IQ-a, utočište troglodita, evo. Populizam najgore vrste koji širi rak i ebolu. Želim da bilo tko drugi pobjedi. Samo da više ne moram gledati kako ured predsjednika truje treće razredna karaoke ponuda na happy houru. I naravno što, kako i kome pjeva. Predsjednici nije jasno. Govorila sam, gospodin Bandić mi je dao političku potporu, a ne vidim u čemu je problem čestitati nekom rođendan, to mi stvarno nije jasno. Ozbiljno, nije vam jasno. I ovaj odvratni, lažni osmijeh na kraju. Je li smiješno to što misliš kako si odličan argument pronašla ili ti stvarno nije jasno? Ja iskreno mislim da ti nije jasno, jer je proslava bila toliko javna, za razliku od one sa Mamićem, da ćemo ti zaista morati objasniti. Dakle, ajmo dakle po redu. Prvo, ajmo na pjevanje, pa na Bandića. Problem je pjevat okolo to što ti nisi pjevačica. Niti dobro pjevaš. Dakle, pjevaš loše. A nije dobro za državu kada predsjednik inzistira da u javnosti radi nešto što mu loše ide. Nije dobro za moral, za naše samopouzdanje, pa čak ni za taj lažni optimizam. Kad predsjednik javno pokazuje da je u nečemu loš, da javno pokazuje kako uopće nema percepciju da je u nečemu loš i da na kraju je to i neugodno za slušati. Takvo ponašanje nam nudi dvije opcije. Ili je predsjednica nižih intelektualnih sposobnosti, pa nije jasno da loše pjeva, ili je odlučila da joj nije bitno što misli dio građana sa sluhom, nego samo da skupi bodove za izbore. Drugo, Kolinda pjeva tamo gdje ne treba i stalno to pjevanje pretvara u skandale. Na Oluji je bila pijana, te urlikala glasnije od klape, sramoteći cijelu ceremoniju i sam dan pobjede. Njeno javno sramoćenje bilo je bitnija vijest od same proslave Oluje.
Kad je pjevala pod Brajdom, ponovo je lagala kako je to bila zabranjena pjesma u Jugoslaviji, iako je nastala krajem 90-ih. Time je predsjednica poslala poruku kako uopće ne zna o ljudima koji su trpili opresiju režima, ali da će profitirati na njihovoj patnji. Dakle, predsjedničino pjevanje nije samo tonalitetna kalvarija, nego i moralna havarija. Ovo sa Bandićem najgore do sad. Višestruko optuženom kriminalcu se poklanja torta sa simbolima predsjednika RH. Kakva je to torta? Netko slavi rođendan od vaših najmilijih. Možda ga slavite i sami, no nigdje na vidiku nema torte. Odgovorni će biti kažnjeni, ali bez torte je rođendan kao banka bez kamata, pun sperme. Zato naručite vašu tortu iz ureda predsjednika RH. Vanilija, banana, cikorija, cijankali, cikla, marcipan, čokolada. Sa slikom predsjednice zajedno sa kriminalcem po vašoj želji. Lopovi, dileri, kamatari. Sa oznakama državnog ureda te 3 pčele, koje su oznaka trilaterale. Jer ovo je masonska torta koja ima glazuru po 33 stupnja, u čiji biskvit je pohranjen plan 3. svjetskog rata, koji će zbog vode krenuti iz Kolindinog rodnog sela. Sretan rođendan. Odabrao admiral Domazet Lošo. HDZ i Bandić su se potpuno slijepili i naravno da Kolindin i Plenkoviću nije jasno zašto je to problem. Jer kad bi Bandić bio problem, onda bi i oni sami bili problem. A sada surađuju slijepljeni u jednu biomasu. U gradskom odboru HDZ-a grad Zagreba ne odlučuje apsolutno ništa. Dakle, gospodin Mikulić osobno u dogovoru sa gradonačelnikom Bandićem odrađuje imenovanja po gradskim poduzećima, po upravnim vijećima. Čak što više, Andrija Mikulić je nedavno smijenio jednog našeg uglednog člana iz upravnog vijeća da bi u njega gradonačelnik imenovao nestranačku osobu u kvoti HDZ-a. Najbolji su HDZ-ovci pokajnici, od njih sve doznate. Dakle, u Zagrebu je HDZ Bandić, Bandić je HDZ. Zagrebački HDZ vodi glavni državni inspektor koji je ujedno vodi Kolindinu kampanju, te onda je posve jasno zašto Kolinda i Bandić vole skupa tulumariti. I baš kao što se vodi Zagreb, tako se vodi i kampanja, a na kraju je cilj tako voditi državu u sljedećih 5 godina. Pa, kako se onda to vodi Zagreb? Što možemo očekivati na nacionalnoj razini? Biti dio adventske čarolije i dobiti najbolje lokacije u gradu za iznajmljivanje kućica mogu samo odabrani. Kako? Gradonačelnik uporno izbjegava odgovoriti. Nećete od mene dobiti pisani odgovor, kad se vratite u ured, dobit ćete od državnog ureda. I dobili smo. U pisanom odgovoru Gradskog ureda za prostorno uređenje spominje se i članak 24 odluke o davanju u zakup i korištenje javnih površina prema kojem gradonačelnik može neposredno dodijeliti lokaciju u te svrhe, ali kako doći do posla s kućicama na adventu. Da, dolazi nam advent i Zagreb se hvali kako ima najveći i najposjećeniji advent u regiji. Samo kad ovdje kažu regija, onda mislim na jugoistok, a ne na Beč. I najviše novaca se okreće na kućicama koje dodjeljuje gradonačelnikov ured. Tko su ljudi koji dobiju kućice i koliko Zagreb zaradi na njima? Kad već dobijete posao, drugo je pitanje koliko zaradi grad, a koliko onaj koji iznajmi kućice. Pitanje na koje gradonačelnik dobiva slom. Podcjenjujete gradonačelnika. Nećete uspjeti da ste još toliki. Ni vi naši urednici da isprovocirate gradonačelnika. Gradonačelnik je samo da završim. Naučite se najprije svega u kulturi. Kad vi postavljate pitanje, ja šutim. Onda vi šutite dok ja odgovaram. Ili vam neću dati nikad više izjavu. Budite pristojni. Živimo u suverenoj, demokratskoj i slobodnoj Hrvatskoj, gdje mediji neće voditi grad. Gradonačelnik ga vodi vrlo specifično. Prolaps sivih stanica, ili u ovom slučaju bijelih. Nema uopće odgovora nikakvog. Samo agresiva, bezobrazluk. Dakle, napipalo se nešto uskokovski. Da vidimo o čemu se radi. Prihod grada Zagreba je manje od 700.000 kuna, a u grubo rečeno, znači organizatori koji dobiju novac koji uzmu od ljudi koji unajme kućice je recimo između 12 i 13 milijuna kuna, što je ogromna razlika. I Split ima svoj advent, no do kućice ipak vodi javni natječaj. Vi nudite za točno određenu kućicu, točno iznos koji želite, mi kao firma stavljamo minimalne iznose ispod kojih se ne ide, vi sami zaberete kućicu, ponudite uz vašu papirologiju cijenu koju želite i nakon obično 10-ak dana bude javno otvaranje
prebacivanje svih pristiglih ponuda na koji dođu i predstavnici medija. Split s tek 19 kućica zaradi više, oko 860.000 kuna i to bez PDV-a, nego Zagreb s njih čak 250. Eto, sve se posložilo. Ljudi koji dobivaju kućice su Bandićevi poslovni kumovi koji svjedoče za njega na ostalim suđenjima. Grad doslovno gubi milijune koje prepušta privatnicima bez ikakvog javnog natječaja i transparentnosti. Takvoj osobi Kolinda pjeva. I iskreno, glasači Kolinde su zaista manje glupi od Bandićevih glasača. Kolindini glasači su glupi samo 5 godina, a ovi Bandićevi su teška patologija. I tako nam se pljačka glavni grad, a predsjednica kao Neron pjeva samo i vatri. Ima netko da nas spasi, netko ko vidi ovaj problem, netko racionalan. Moja je dužnost da dam podršku. Apsolutno su nužne promjene. Mislim da su sve ove face imale svoju priliku, nek mi ne zamjere. Neki su imali i nekoliko prilika i svaki puta ih profučkaju. Mislim da je stvarno vrijeme za nove ljude, za promjene i za tu konačnu izvrsnost u Hrvatskoj. Evo. Sad mene ste... Koji nisu na pozicijama zato što su, eto, željni vlasti, nego zato što su sposobni obavljati neku funkciju koja im je dana na povjerenje. Tako da evo, toliko. Mene ste malo zbunili jer ste svojevremeno ponudili čak poduku, neke instrukcije ispjevanja Kolindi Grabar. Stoji li i dalje ta ponuda? Moja ponuda i dalje stoji, meni se čak predsjednica javila, ja ju lijepo pozdravljam. Odlično. Uz ovakvu oporbu koja nudi lekcije pjevanja, nema zime. Cirkus je u gradu, dame i gospodo. Adventsko izborni cirkus koji će se morati izdržati. Svaki tjedan zapalit ćemo jednog evo kandidata. No, kako su oni očigledno zauzeti lakim notama, na nama je pokazati malo prosvjednih nota. Tako da mi ne želimo dopustiti da ovaj naš kriminal u gradu kojem Kolinda pjeva, hvalospjeve, prođe nezapaženo. Zato smo specifično za turiste napravili jedan serijal videa koji će im bolje objasniti našu božićnu čaroliju. Serijal je od prošle godine, ali je evergreen kao božićna jelka. Lako noć. Welcome to the Christmas market in Zagreb. The best European Advent 3 years in a row, according to the internet. Thank you, but we are expecting your visit. Did you know that the word Zagreb comes from the word to scratch? You can scratch my back anytime. Bullshit. You can scratch mine. Well, it's still better than Europe being named after a kidnapping victim. What does the Advent in Zagreb have that Paris, Vienna or Slough don't have? Let's scratch under the surface of the Christmas market and discover the formula of being #1 on the old continent. Location, location, location goes the old Pompeii saying. The stalls are all placed in the very center of the city. Each year their numbers grow, but leasing them is not a matter of some boring public tender or transparent process. The city leases the stalls to private companies and agencies who then sublet them to others. At what price? I can't tell you. Apparently it's a trade secret. Mysticism of Christmas. However, if you know that the price for leasing a stall from the city during the Advent is on the average of 23,000 kuna, which for some stalls is also the average daily profit, meaning the other 43 days bring in only profit, it becomes clear that the stalls are the most valuable gift this Christmas. That's why city leaders gave them to family, friends, colleagues and relatives. Sometimes people forget to gift their loved ones, so they rush to open a company only days before being awarded a stall from the city. Don't let that happen to you. Close family ties are just one of the reasons why our city is so special and has the best Advent. We hope that baby Jesus brings you presents as well. Or Santa Claus if your country bans child labor. We also hope you will watch our next episodes. It would be a shame if you were left uneducated. All the best for the holidays. Merry Christmas, or how we say in Zagreb, sve korumpirano!